Ispričaj nam što se dogodilo kod penala. Pa malo sam kasnije kod istrčavanja, on trebao sam prije krenuti i pogledu u to. U toj sekundi si se sigurno nadao da ćeš i obraniti taj penal? Da, jesam. Još sam dirao loptu prije nego me on zahvalio. Daj mi reci kako ti se činila igra tvojih suigrača danas? Igra s menom jako dobro, tako se odlično. Pokazali smo da možemo igrati kad se svi skupa stisnemo, skupimo i trebali smo danas pobjediti u tome. Prvi bod, koliko je to olakšanje? Pa sigurno da je malo olakšanje, ali idemo dalje, igramo sa Zagrebom gdje možemo osvojiti isto bodove i pokušati igrati najbolje utakmicu sa Zagrebom.